Evo, ja neću puno, direktor Sablić je dosta dobro predstavio cijelu priču i zajedničku projekt i suradnju. Ono što bi ja u svakom slučaju volio naglasiti, znači ono što smo mi omogućili NK Rijeci u nekakvom praćenju njihovih potreba, jeli, koji iz dana u dan rastu s obzirom na zahtjeve i nekakve ciljeve kojima trenutna uprava jeli stremi. Znači, osigurali smo optičku infrastrukturu, najmoderniju infrastrukturu u ovom trenutku kako u Hrvatskoj, tako i šire. Ono što ćete i vi, vjerojatno novinari, sami vidjeti, znači to su nekakve mogućnosti samih brzina interneta, što ćete vjerojatno i tokom rada ove sezone nakon 3D iskusiti. A evo, recimo, ta infrastruktura će jako dobro doći do izražaja, znači prilikom nekakvih streaminga, audio, video streaminga, utakmica prijateljskih, kup utakmica i tako. Tako da evo, vjerujem da će suradnja biti vrlo kvalitetna na obostrano zadovoljstvo.